Danas je s nama u studiju gradonačelnik grada Lepoglave, gospodin Marijan Škvarić. Dobar dan. Evo, koristim priliku da pozdravim vas u studiju i naravno sve moje sugrađanke i sugrađane grada Lepoglave. Osim što ste gradonačelnik, vi ste i vijećnik HNS-a u Županijskoj skupštini. Evo, upravo je neki dan održana sjednica Županijske skupštine na kojoj ste kao predsjednik kluba vijećnika HNS-a zapravo iznijeli inicijativu za uspostavu javnog županijskog linijskog prijevoza putnika. Možete nam pojasniti o čem se radi? Pa najbitnija stvar je da sve potencijale koje imate, da najbolje to razvijete, trebate imati mobilnost. Mobilnost građana, mobilnost gospodarstvenika i prije svega i mobilnost svih onih korisnika koji žele koristiti vaše potencijale u turizmu, gospodarstvu i ostalim segmentima. Evo, s time sam predložio da se pokrene mogućnost tog javnog linijskog prijevoza koje će objedinjavati i spojiti grad Varaždin, tako i sva prigradska naselja, a posebno sam spomenuo da i dalje se nastavi projekt kojega sam ja osobno i zajedno sa županom Štromom još 2013. godine pokrenuo, a to je integrirani prijevoz koji objedinjava više vrsta prijevoza, u ovom konkretnom slučaju željeznica, također i autobusi, bicikli ili neke druge vrste prijevoza. Konkretno, tako da bi iz Varaždina za Lepoglavo sat do sat i pol se putovalo vlakom, a onaj prsten oko Lepoglave, znači Bednja, Trakošćan, Cvetlin, Višnjica, autobusom i naravno nakon toga opet dolazak u Varaždin i ovim linijskim prigradskim prijevozom, kako mi zovem popularno buseki, se moglo po Varaždinu. I to sve praktički za s jednom kartom. Tu se mogu koristiti fondovi Europske unije, tu je master program već napravljeni, ali nažalost od 2017. do 2021. kad je bio župan Čačić, toga se radilo nije ništa. Bila je ona utopijska po meni projekt Lepoglavska spojnica, Varaždin-Lepoglava prema Zaboku. Ovo ispada da svi spajaju Lepoglavu, a ja još uvijek imam jedan problem, to je problem mobilnosti i nažalost slabog razvijenja onih potencijala koje grad Lepoglava ima. S tim programom i projektom župan je evo i rekao javno da će pokrenuti dalje, vjerujem da će se to i riješiti. Imate li kakve projekcije o troškovima takvog projekta koja bi cijena bila? Pa projekcije tog dijela, ne znam konkretno, sad ono što smo mi napravili master plan, treba napraviti troškovnike, ali ono što sigurno znam, a to je realno izvesti umjesto ovog projekta koji je prije bilo najavljen i koji košta više od Pelješkog mosta. I po meni bi trebalo tu prugu napraviti kvalitetno od Lepoglave do Varaždina i spojiti Varaždin sa Zagrebom. Elektrificirati prugu, napraviti još jedan kolosijek i to bi onda pomoglo ne samo razvoju, ne gledam svoga grada ili čak treba i drugih gradova, naročito Ivanca, Benje, nego i Varaždina u cjelini. Koliko bi to konkretno, zapravo što bi značilo za same građane, koje bi možda cijene otprilike bile povoljnije u odnosu na sada ili ako imate kakve Što bi bilo za građane? Pa evo, konkretno, znači građani bi imali puno kvalitetni prijevoz, imali bi terminski usaglašeni prijevoz kako njima odgovara, cijene bi u startu bile sigurno niže, a tu bi se omogućilo i nama, gradovima i općinama, da možemo i napraviti subvencije pojedinim vrstama, primjerice umirovljenicima, ovo sad što imamo studentima, da li može organizirane turističke grupe, znači mi možemo u tom kontekstu i sudjelovati. A tu je i za prijevoznike također veliki benefit. Oni također mogu koristiti sredstva iz fondova Europske unije, imaju veće prihode u konačnici i naravno sve zajedno, to je jedna sinergija gdje imamo opće zadovoljstvo svih građana i čime dižemo i mogućnost razvoja pojedinog područja i ti kapaciteti u konačnici se onda vraćaju svima nama koji smo u toj funkciji. Na Županijskoj skupštini je bilo riječi i o poslovanju zdravstvenih ustanova na području Varaždinske županije. Govorilo se puno o projektima, ali i zapravo potrebi ulaganja u same ljude, ne samo u prostore. Ono što sam u svojoj raspravi istaknuo, to je da želja da vratimo zdravstvo ljudima. Jer u onim raspravama uvijek je bilo, trošili smo novce ovu fasadu, onu energetsku učinkovitost. Da, to je sve lijepo, divno, krasno. Ali ono što kao HNS i ja osobno mislim, a to je da 3 stvari trebamo približiti ljudima, osigurati ljudima. To je pravo na rad, moramo osigurati pravo na obrazovanje i ono što je najbitnije, pravo na zdravstvo.
I to je način da se počnemo baviti time, da osiguramo našim građanima prije svega kvalitetno zdravstvo, na način da osiguramo kvalitetnu opremu, da smanjimo liste čekanja i da uložimo u ljudske resurse. Trebaju nam sposobni doktori, trebaju nam medicinske sestre, treba im sve dati, povećati plaće, omogućiti stanove, omogućiti ulaganje u njihovo obrazovanje, da mi u Varaždinu imamo tu kvalitetu. Evo, to po meni treba i tu sam istaknuo da treba puno više s time baviti. Ovo je dobro, ali to je po meni samo jedna mala osnova, temelj i nadogradnje, ali osnov su ljudi. Van samog područja samog grada Lepoglave zapravo je projekt koji ste nedavno pokrenuli, to je zapravo pitanje brzog interneta u cijelom zapadnom dijelu županije. To je prijašnji projekt koji je osim grada Lepoglave uključivao još 7 općina, je možemo reći propao. Dakle, grad Lepoglava je pokrenuo novi projekt. U čem je razlika u odnosu na onaj prijašnji? Ono što mogu reći, kada gledamo ukupni razvoj potencijala našega kraja, tu je prije svega i grad Lepoglava, mi smo ruralno područje, mi smo brdsko-planinsko područje i da bi vi privukli ljude i ne samo u ovom turizmu, nego da je stanuju, nego i gospodarstvenike, morate imati i resurse s kojima ćete privući. Ja tu vidim digitalnu infrastrukturu veoma bitnu u svemu tome. Naravno, to je omogućilo da u onom prijašnjem projektu gdje je voditelj bio kao tog projekta Donja Voća, smo mi kao grad Lepoglava zajedno sa još 7 kolega pristupili realizaciji tog programa. To je bio program po takozvanom B modelu, gdje je specifičnost njega da je nositelji su lokalne uprave, samouprave. Mi vodimo cijelu tu priču od izrade studije, provođenja natječaja, također izgradnju infrastrukture i kasnije njezino održavanje i njezino stavljanje u funkciju u tom kontekstu. Dosta kompleksno i jedan od problema je u tome da smo dobro krenuli, ali smo evo zaista loše završili. Problemi su nastali u trenutku kada se u Donjoj Voći, koji je vodeći partner, promijenili su načelnici, tu je dolazilo do određenih nejasnoća, koje su bili problem za samo izvođenje samog tog projekta. Rizici su bili preveliki. Primjerice, nismo znali koliko će nas to ukupno koštati. Kada smo i doznali, onda nismo znali kako ćemo to prevesti. Tu su još bilo puno pitanja oko neke stvari troškovnog dijela. Opterećenje za jedinice lokalne uprave, za mene kao grad Lepoglava bi trebalo još dodatnih 6,7 milijuna kuna vlastitog učešća u taj projekt. I mislim da to bio razlog, kad velim najveći razlog je da voditelj projekta Donja Voća odlučila da raskine ugovor i neće ići dalje u taj program. Ali, ono što sam rekao na početku, što je potreba moga kraja, grada Lepoglave, da imamo tu infrastrukturu, to je infrastruktura ne samo 21. nego 22. stoljeća. Pozvao sam svoje kolege, prije svega Bednja i Klenovnik, da želimo nastaviti dalje taj projekt, jer nam se ukazala prilika jer još kreće još jedan provedba natječaja za prši za širokopojasni internet i to krajem 6. do 9. bi to trebalo biti rješeni. Tu nas još priključili su kolege iz Donje Voće, također iz Cesice i Sračinca i mi smo učinili taj i Vinice. Vinica i Cestica. Znači Lepoglava, Bednja, Klenovnik, Donja Voća, Vinica i Cestica. Tako je. Evo mi smo potpisali jedan sporazum gdje smo pokrenuli tu inicijativu, ali ovog trenutka po A modelu. Taj model govori sljedeće, to je da ćemo mi napraviti studiju gdje ćemo ukazati, a to je već više nego sigurno, da pripadamo područje gdje je manjkavo investicija i taj dio proširenja. Zajedno to onda moramo prijaviti i HAKOM-u. HAKOM na te naše argumente iz te studije mora pozitivno odgovoriti i to putem također i javnog natječaja koje će on i objaviti i nakon toga ćemo, vjerujem, dobiti interesentni to telekomunikacijska poduzeća koje će u tom trenutku onda oni preuzeti i izvođenje i naravno cjelokupnu operativu. Tu dakle, onda za razliku od prijašnjeg projekta gdje su jedinice lokalne samouprave, općine i grad Lepoglava bili zadužene za izgradnju, u ovom slučaju to će sve raditi
zainteresirani operater koji Tako će je. biti. Tako da ćemo mi dobiti ono što želimo, a to je brzi internet za svako domaćinstvo na našem području, ali dobit ćemo i izvođači onoga koji je puno sposobniji po meni i kvalitetniji da može time i raditi, jer to je njegov na kraju krajeva i osnovni posao. Dakle, tu u svemu govorimo zapravo, riječ je o optičkom internetu, optički kabel. Tako je. Dobro. Tako je. Evo, ja se nadam, mi sve te procedure smo proveli i one stvari koje trebaju. Obavijestim se svoje partnere, ja vjerujem da evo krajem već negdje 6. mjeseca 7. mi ćemo potpuno biti spremni da, evo što sam rekao i preko HAKOM-a, kada bude javna rasprava i kada bude moguće raspisati natječaj, da ćemo provesti taj projekt. Ono što je najvažnije, kada bi stanovnici, znači, tih Lepoglave i okolnih općina mogli očekivati konačno da dobe brzi internet. Pa cjelokupno sve to biti u rješenje, redu? kako sve bude u redu, iduće godine na jesen mi ćemo imati to. Evo, ja duboko vjerujem, ono što se radimo, da radimo, ali nažalost to su projekti iz Fonda Europske unije, niko vam tu ništa ne garantira. Ali uvijek je moje, ako ne probate i ne uradite nešto, nećete imati ništa. Evo, dakle, to je jedan od bitnih problema koji se rješava. U samoj Lepoglavi, gdje ste gradonačelnik već u 5. mandatu, ako se ne varam, Tako je. da li postoje još neki problemi koje biste željeli, a niste možda do sad riješili? Koji su vam prioriteti za ovaj mandat? Pa grad Lepoglava ima puno projekata i puno stvari i ciljeva koje smo si postavili tom segmentu i to ja uvijek govorim da trebamo gledati ravnomjeran razvoj cijelog područja i razvoj u 3 segmenta. To je pre svega u komunalnoj infrastrukturi, u društvenoj, a također i u gospodarskoj infrastrukturi. Tako da u komunalnoj infrastrukturi osnovni projekt kojega želim provesti, a tu ima velike problema, to je projekt aglomeracije, odnosno izgradnja kanalizacijskog sustava u Lepoglavi. Nažalost, ja sam kao grad Lepoglava jedini svih mojih kolega koji već rade u velikoj fazi već i završetka. Mi smo tek u jednoj fazi pripremno, to je izrada projektne dokumentacije. Zašto? Zato što Zakon o vodnim uslugama govori sljedeće. Članak 7 stavak 4. Da, na području aglomeracije može postojati samo jedan distributer kako vode, tako i kanalizacije. U Lepoglavi ih imam 3. To je komunalno poduzeće IVKOM, komunalno poduzeće VARKOM i lokalni vodovod. Odluka Vlade Republike Hrvatske je bila takova da cijela županija postane jedno vodoopskrbno područje i u tom trenutku za to vodoopskrbno područje je delegirano da to bude komunalno poduzeće VARKOM. A zašto VARKOM? Pa pretpostavljam zbog toga što VARKOM po meni jedini ima kapacitete, snagu i financijsku i tehnološku i operativnu da provodi tako velike i opsežne i zahtjevne projekte. IVKOM bi možda isto mogao, ali sad usporedite IVKOM sa IVKOM vode konkretno, sa 19 zaposlenih i 7 godina koji generira gubitak u svom poslovanju, povjeriti jedan projekt koji je vrijedan preko 100 milijuna kuna. Malo za mene čudno, ali iskreno, meni kao gradonačelniku je svejedno, da li će na mom području obavljati taj dio aktivnosti IVKOM, VARKOM, neko iz Međimurja ili neko iz Marsa ili iz Venere, nije me briga. Ja samo hoću kao gradonačelnik znati pod kojim uvjetima i na koji način, u skladu sa zakonom, će se projekt izgradnje kanalizacije u Lepoglave moći nastaviti. To želim. Evo, sada je odluka Ustavnog suda da ta odluka vlade se stavi u mirovanje, dok Ustavni sud ne definira pre svega da li svakva odluka o aglomeraciji je zakonska, da li, jer IVKOM u ovom dijelu i VARKOM se ne mogu dogovoriti kako će prenijeti ta svoja ovlaštenja, a niti grad Varaždin, niti grad Ivanec, gradonačelnici se ne mogu dogovoriti skoro ničega, da to oni riješe. Dok se oni na neki način tako kvalitetno dogovaraju, grad Lepoglava je tu, nažalost, najviše oštećeni. Ja se nadam da u tom dijelu, a čini mi sve u dogovoru i sa resornim ministarstvom, i sa vladom, i sa VARKOM i IVKOM-om, da nađemo neko rješenje. Mislim da je rješenje blizu, ali evo, neću ga prejudicirati, to sad nakon nekoliko ovih razgovora ćemo krenuti. Znači, želim da i IVKOM i VARKOM postignu sporazum, a tu su i problem lokalni vodovodi koji također traže svoje rješenja koja mora biti u skladu sa zakonom. Ja kao gradonačelnik tu zaista ne želim imati ništa protiv. Podržavam sve pod uvjetom da mi veliki projekt u Lepoglavi krene dalje.
Dakle, nažalost, aglomeracija Lepoglava je sad na čekanju i čeka se odluka Ustavnog suda. Da, recimo da je na čekanju. Može se dogoditi da ostanemo bez tih projekata, jer to je kraj ove godine. Taj projekt aglomeracije ima svoj početak, ima vijek trajanja. Ako mi nećemo ući to, onda će ispasti da ćemo mi u gradu Lepoglavi se sve raditi to isto što su moji kolege dobili s Fonda Europske unije. Ovo ćemo se mi raditi sami, koje ćemo se financirati iz gradskih proračuna i priključke i sve ćemo si plaćati, što je u ovom trenutku relativno puno povoljnije i jeftinije. To bi dakle bio glavni prioritet vašeg. Postoje i brojni drugi projekti, evo nažalost ne možemo stići o svema ovaj put. No veliku važnost zapravo u Lepoglavi i za njen daljnji razvoj ima Lepoglavska čipka. Dakle, kultura, baština, i za razvoj turizma i za razvoj sveg ostalog cijelog Lepoglavskog kraja. Da li se tu nešto mijenja? Mi imamo tradicionalni festival, međunarodni festival čipke. Čipka se predstavlja i Lepoglavu diljem svijeta. Pa pitali se da li se tu nešto mijenja. Ajmo prvo osnovno, zamislite si grad Lepoglava prije nekih 15-20 godina i na prvo spojimanje Lepoglave koja će vam biti asocijacija. Nažalost, u onom trenutku kaznionica Lepoglava. A to je skoro 200 godina usmene predaje jednog jedne takvih aktivnosti i to je ono što smo u Lepoglavi imali. Ali danas, kada velikoj većini spominjete grad Lepoglavu, ona se spominja u jednom drugom kontekstu, a to je grad kulture, grad baštine. Mi smo na UNESCO-ovoj listi nematerijalne svjetske kulturne zaštićene baštine, svjetske. Znači, mi ono što imamo, a ne samo što imamo, nego slijed aktivnosti koje smo provodili na našem području u gradu Lepoglave, smo došli do razine da smo prešli granice lokalnog, regionalnog i nacionalnog i na svjetskoj listi. Nažalost, jako dugo i tu nema nigdje, niti u ovoj županiji, niti ovim županijama okolo još drugih potencijala koji su na UNESCO-ovoj listi. I da, baš zbog toga smo ponosni na to što imamo. Ne želimo to zadržati samo za sebe, nego želimo podijeliti sa mnogim našim dragim prijateljima, naravno i gostima koji nam dođu u Lepoglavu, a preko te čipke i već 25 godina međunarodnih festivala stekli smo mnoge prijatelje. Evo, i ove godine u mađarskom gradu Kiškom Halašu smo potpisali pismo zbratimljenja i prijateljstva, baš zahvaljujući čipki koja nas je spojila. To je osnov. A mi ćemo dalje, već smo vidjeli, iskoristiti i mogućnosti oko suradnje na gospodarstvu, u kulturi, u sportu. Evo, išli smo zajedno jedan projekt Europske unije, Europa za građane, partneri smo bili, dobili smo taj projekt, dobili smo sredstva i evo, to je na primjer dobre prakse. Samo jedna stvar što nam čipka može otvoriti vrata, što znači za nas, a ono što konačno želimo da ta cjelokupna kultura, baština, prepoznatljivost želimo staviti pod jedan krov. Radimo projekt Centar za posjetitelje, Centar za Pavline, koja će biti uz crkvu, gdje želimo taj dio dobro institucionalizirati i pripremiti da to bude jedan gospodarsko-tržišni potencijal, a da i naravno tu kulturu nastavimo dalje. Spremni smo za taj projekt, sve smo pripremili, nadamo se da će Ministarstvo turizma brzo otvoriti natječaj, vidim da je već taj natječaj u javnoj raspravi i nadam se da će nam se osigurati sredstva da Lepoglava dobije onaj sadržaj kojega u svakom slučaju zaslužuje. I koji bi puno znači za daljnji razvoj Lepoglave? Nikad ne govorim za Lepoglavu, to je cjelokupni projekt za cijelu županiju, a vjerujte i za cijelu Hrvatsku. U redu. Evo i za kraj, jedan ste znači od nedugovječnih gradonačelnika, 5. vam je mandat, dugo ste na političkoj sceni. Kako ocjenjujete poziciju HNS-a u Varaždinskoj županiji? Jedno vrijeme se govorilo čak i o raspadu kad je bilo oko izlazak pojedinih članova i kakva je situacija u HNS-u? Pa situacija u HNS-u vam je sljedeća. Rekli ste da sam ja već u 5. mandatu, a to vam je ono primjer gdje na lokalnoj razini najviše ljudi vas prepoznaju, tamo nema skrivanja i tamo nema držanje figa u džepu, kao što mi velimo. Ljudi vas brzo prepoznaju da li ste sposobni, da li radite za opću korist, da li služite svojim građanima i za to vam daju dalje povjerenje. Da, mnogi su nam palili svijeće da smo nestali, da nas nema, ali kad malo pogledate unazad, velika većina svih onih aktivnosti koje ne samo na našoj lokalnoj nego i regionalnoj razini ima markicu HNS-a.
Puno toga se napravilo i imali smo i evo župana u nekoliko mandata, prije svega govorimo o Predragu Štromaru koji je sad saborski zastupnik u ime HNS-a, bio je i ministar i mogu reći kada je bio ministar i ovaj kraj i ja kao gradonačelnik smo dobili najviše razumijevanja i najviše sredstava i smo imali konkretne projekte koje je netko znao prepoznati, uopće čuti za nas i dati nam tu pomoć. Danas baš ne žele nas niti čuti i teže se borimo u odnosu na druge kolege. Ovog trenutka u županiji imamo 7 gradonačelnika i načelnika. Uz HDZ najveći broj. I to vam govori o tome da na lokalnoj razini itekako nas ljudi uvažavaju i spremni su nam dalje dati support. Na županijskoj razini ono što zaista mogu reći da imamo i vijećnike u županijskoj skupštini gdje aktivno dajemo obol cjelokupnom njihovom radu. Evo, mogu s zadovoljstvom reći da sam najaktivniji vijećnik u skupštini, ima više rasprava nego svi, mogu reći zajedno, vijećnici zajedno. Zato što znam, zato što želim dobrobit ovoj županiji i spreman sam dati sve svoje znanje i iskustvo da to i realiziramo. Ono što je najbitnije, evo, dobili smo i novo rukovodstvo sa Krunoslavom Lukačićem koji je predsjednik, 2 zamjenika, to su sve mladi ljudi, ali iskusni u životu, dokazani svojim stručnim radom u tom kontekstu. Znači ima i inženjera, i profesora, i ravnatelja, i rektora koji znaju, prije svega stručno, ali znaju što ljudi trebaju. Evo, to je naša nova snaga politike sa sadržajem, jer točno znamo što ljudi žele, a mi znamo kako se to i može realizirati. Evo, spomenuli ste i da imate zapravo uz HDZ najveći broj načelnika. Kakva je suradnja u županiji s HDZ-om? Pa ono što mogu reći evo sljedeće. Godinu dana je prošla od vlasti, ja sam u godinu dana bio 10 puta više u županiji i drugim uredima, nego sam bio 4 godine za vrijeme župana Čačića. To vam govori sve da ovaj župan želi nas čuti, želi nas vidjeti, uvažava naše stavove i spreman je sudjelovati u realizaciji istih. To je ono što zaista mogu reći pohvalno. Ima puno problema, ostale su velike dubioze i velikih problema i stvari su pokrenute koje po meni nisu trebale biti, nego prioriteti trebaju biti negdje drugdje. Da, suradnja je veoma dobra, mogu reći na zadovoljavajući način. Ona je programska, ona je načelna u tom dijelu, a evo, htio bih da tako i nastavi, a ja i kao ne samo gradonačelnik, nego i vijećnik i član HNS-a želimo da se ti dalje navodi, ono što sam rekao, politika sa sadržajem nastavi i dalje. Hvala vam, gospodine Škvarić, na gostovanju. Hvala i vama.